gospodo, evo, pokupili smo se večeras ovdje u Molvama na još jednoj izložbi Molvarskog likovnog kruga povodom blagdana blažene djevice Marije, Velike Gospe i dana općine Molve. Pa evo, dozvolite da u prvom navratu pozdravim gospodina načelnika Stjepana Posića, načelnika općine Molve, koji će nakon mojih uvodnih riječi pozdraviti ovaj važan skup. Ovo je jedan pjesak za načelnika, oca Tomislava Glavnika, koji će na kraju se obratiti sa nekoliko riječi i otvoriti ovu izložbu, pa molim jedan pjesak iza njega. Ovo je danas 21. izložba Molvarskog likovnog kruga koja je upriličena povodom blagdana Velike Gospe, odnosno Velike Meše, od 1992. znači do 2012. godine, odnosno ove godine. Nazivala se raznim nazivima da bi zadnjih nekoliko godina, deseta godina, nosila naziv Velika Meša i pripadajuće godine. Kroz ovih 21 godinu predstavljanja slikara i njihovih dijela u ovoj našoj galeriji prošlo je točno 59 slikara koji su se predstavili sa preko 600 slika, odnosno svojih radova. Tiskano je 21 katalog, znači ovo je 21. Druga i ove sljedeće koje dolaze donijeti nekakvu renesansu u ovom našem umjetničkom najnom stvaralaštvu, što iskreno i od srca želim svim našim članovima. Ima tu potencijala. Vidjet ćete, dajem reći našem načelniku, gospodinu Stjepanu Posiću, da pozdravim okupljenu i da nekoliko rečenica se obrati svima nam. Izvolite. Dobar večer svima, dragim gostima, dragim prijateljima, slikarima. Evo, ja sam isto slikar, ja sam isto član likovnog kruga. Evo, načelnik sam i naši slikari, ja mislim da su zadovoljni, što stojim iza njih, svakom ovu podršku prihvatim i sve što mogu napraviti, pomognemo sa strane financije, pomognemo u bilo kojem dijelu. Evo, ove godine ili prošle godine izašla knjiga nakon 40 godina koja je obilježila slikarstvo u Molvama. Se odazvali i pratite naše slikare i kritizirajte što nije dobro. A nadam se da svake godine naši slikari su sve zreliji i sve bolji i bolja su dijela. Evo, još jedan put hvala svima što se odazvali i ja sam vas pozdravio i želio vam sve najbolje i u zdravlju, u slikarstvu i svim gostima koji nas prate. Hvala. Ovo predblagdansko razdoblje da nas uvede u taj dio. Nam sa nekoliko riječi karakterizira izložbu i na kraju da je isto tako lijepo uključi izložbu. Dragi prijatelji, predsjedniče Molvarskog likovnog kruga, poštovani gospodine načelniče, Talijani imaju jednu jako lijepu riječ koju mi možda znademo malo i krivo prevoditi. Talijani će reći orgoglio ili orgoglioso, bilo bi to ponos, biti ponosan, čak možda i ohol. I veli, mi ju prevodimo na svoj sebi vlastit način, ali Italijan kad kaže biti orgoljozo, on stvarno osjeća u dubini svoje duše da ima na nešto biti ponosan. Evo, predsjednik gospodin Ištvan je rekao da po 21. puta pred Veliku Mešu, Veliku Gospu održavaju se izložbe, upriličuju u ovome domu, reći ćemo domu kulture, da bi slikari Molvarskog likovnog kruga pokazali svoja djela i rekli stvarno s ponosom vam to darujemo, da vidite što sami osjećamo, kako doživljavamo prirodu, kako doživljavamo ljude. Na drugu stranu isto tako ljude dijeliti
po boji kože, po političkom opredjeljenju ili o čemu drugom. Umjetnost je ta uvijek koja nas na jedan fin način nadilazi i poziva nas da se nađemo pred dobrim, pred lijepim, da se divimo što su ljudske ruke kadre učinili. Zato velim i ja kao župnik mogu reći da sam ponosan što slikari sa svoje strane evo stvaraju jedan okvir od Velike Gospe do Male Gospe, nude molvarcima, nude gostima dijela na kojima stvarno čovjek može meditirati. Mi koji živimo ovdje u molama posljednjih dana pratimo kako ljudi, žene i muškarci uređuju svoje okućnice, bojaju svoje ograde, svijet, skladan svijet u kojemu vlada mir, vlada pravednost, vlada dobrodušje. Evo i nas pozivaju da i mi se napajamo na toj energiji, i kako isto kao vjernici kažemo, kad dođemo sa svete mise kući, onima koji nisu bili na svete misi, vidimo da ti donosim den sveta veše. Tako se vidimo. Ja vama želim, kad budete pogledali ovu izložbu i ove slike, ove kipove, odnosno skulpture koje je unutra, da tako i svojim ukućanima ukažete, da ih oduševite za kulturu. Jer počeo sam ono govoriti, mnogi žele podijeliti duhovno na jednu, a profano na drugu stranu. A u biti i sami kao ljudi znademo vrlo dobro da se sve to isprepliče i to tek onda stvara pravu sliku jednog ljudskog čovječka. Mogu reći samo tako dalje do 22. puta, jer i otvara izložbu. Hvala ljudi. Još ću vas samo malo zamoliti za pozornost prije nego pogledate izložbu i pozivam vas nakon ovog službenog i formalnog dijela da se malo podružimo tu uz pripremili smo malo nekakvih grickalica s obzirom na recesiju i sokova i vode. Vode nismo jer je nestašica vode. Evo, dozvolite mi da ovu priliku iskoristimo da našem župniku predamo jednu sliku jednog našeg. Nije da odlazite, ali možda će vas ovaj slika i zadržati. Ali župnik nam je stvarno, ja ne znam, stvarno nisam brojio po izložbu, koliko puta je otvarao izložbu, koliko puta je pisao predgovore i sve to, ali evo, po mojoj slobodnoj volji i prema zaključcima upravnog odbora koji smo jučer ad hoc napravili, odlučili smo da ipak zaslužuje ovoga jednu sliku našeg domaćeg umjetnika. Evo, od srca i u svoje ime i ime svih članova Mivaškog likovnog kruga, to predajem vama. Hvala lijepa.